sjećam se da u Hrvatskoj dosta riskirali cijelo ovo vrijeme, samo Hrvatska i nije možda imala, nije imala priliku vidjeti te sve glazbenike, pa nadam se da ćemo razviti novi sluh za malo drugačiju glazbu, tako da mislim da na hrvatskoj sceni već postoje takvi bendovi koji rade lude stvari, tako da znam. Znači nadamo se da će dobiti prostora na radiju, recimo lokalnim radijima. Da, baš to, da. Nakon Rintem Tagi Dima svi želji iščekujemo još pjesama, jesi stigao pisati išta novo kada se krenu ili samo stigneš baciti ofis?